Rezanci bogati sastojci potrebno je. Jedan pakovanje rezanci radojator 300 g kisele pavlake 3 dol kefira 200 g feta sira 1 dol ulja 3 jajeta po potrebi su so priprema pripremiti sastojke. Umutiti jaja, ulje, kefir i so. Dodati pavlaku i izgnječen sir, pa dodati u smesu i izmešati špaklicom. Obariti rezance i dodati u smesu pa izmešati sve to sipati u podmazan sud. Pecite 30 minuta na 200 stepeni. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.